znali smo da će tako biti, da ćemo se više braniti. Sve što smo zamislili prije utakmice, mislim da smo ispunili. Bili smo svjesni da ćemo morati biti gotovo stalno u niskom bloku i zatvarati te dubinske lopte prema njima. Imali su igrače na terenu kojima treba prostor i njima je teško bilo onda u kratkom prostoru igrati. Tako da to nam je bio cilj i uspjeli smo i znali smo da onda iz kontre moramo nešto napraviti. Evo, u prvom poluvremenu je to prošlo i onda smo dali sve od sebe da izdržimo do kraja i stvarno svi igrači koji su igrali od klupe, stožera, stvarno svako je dao svoje obol ove pobjede. Dosta teška utakmica kako smo i očekivali, to je jedna od najbolje europskih ekipa, ali mi smo još jednom pokazali da se možemo nositi. Pokazali smo karakter i svi zajedno smo ovo izvukli, naravno i svi navijači koji su nas bodrili, njima idu velike zasluge. Pa dobro, uvijek kad napadač zabija, uvijek dolazi do tog pitanja. Mislim da prije svega cijela momčad igra jako dobro ove sezone, zabijamo puno golova. Napokon nismo dobili gol i to baš protiv Chelsea, što je stvarno jedan veliki plus za nas i ništa, moramo nastaviti tako dalje raditi. Prije dvije godine nam je malo falilo da prođemo u drugi krug. Vidjeli smo da u dvije minute sve se može okrenuti, tako da moramo nastaviti dalje raditi i probati proći dalje. Očekivali smo da će držati posjed i jednostavno stali smo tako kako smo stajali i bili smo svjesni da ćemo uspjeti prema naprijed nešto napraviti, ali iza moramo biti dosta čvrsti i to smo svi odradili na jako velikom nivou. Sad smo jako dobro krenuli, ovo je samo prvi korak, ali ima još pet utakmica, tako da vidjet ćemo kako će biti do kraja. Ako što sam rekao, u dvije minute sve se može okrenuti, tako da morat ćemo sve ove utakmice biti na nivou ako želimo.